Dobroveče, na televiziji ste Koperniku, pratite Prizmu, ja sam Ružica Simonović. U večerašnjoj Prizmi govorit ćemo o tome kako zaštititi decu. Kako se to radi u Srbiji, a kako se to radi u regionu. Namerno ističem u regionu, zato što je gošće večerašnje Prizme, profesor dr. Gordana Buljan-Flander, psiholog sa Poliklinike za zaštitu djece u Zagrebu. Gordana, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I hvala što ste odvojili svoje vreme za televiziju Kopernikus. Hvala vama na pozivu. Ono zbog čega ste vi u Nišu su 21. oktobarski susreti u socijalnoj zaštiti i tamo smo čuli jedno vaše izlaganje, onako vrlo zapaženo, a u stvari pričalo se o zaštiti od sekundarne viktimizacije, odnosno od sistema. Ajde malo da krenemo za one koji nisu iz vaše struke, šta to zapravo znači, zbog čega je potrebna zaštita dece od sistema? Mi sve više u regiji, kako kod vas, tako i kod nas, govorimo o zaštiti djece, o pravima djece, o tome kako sistem treba reagirati. Međutim, nažalost, često se dogodi da u momentu kad sistem treba zaštititi djecu, da djeca budu dodatno traumatizirana od strane institucija. Zbog načina reagiranja stručnjaka, zbog načina reagiranja ljudi koji rade u sustavu, zbog nekoordiniranosti institucija sustava, zbog nedovoljne educiranosti ljudi koji rade u sustavu. I na kraju zapravo, nakon što djeci kažemo recite što vam se događa, povjerite se, posebno kod seksualno zlostavljane djece, šaljemo im poruku, sustav će vas zaštititi. Na kraju djeca ponekad kažu, evo ja dugo radim kao psihoterapeut, djeca mi kažu gore mi je nakon što sam rekla i nakon što se pokrenuo cijeli postupak nego samo zlostavljanje koje mi se događalo. I s obzirom da je tema ovog skupa bila da li zapravo kad sustav ulazi u priču oko zaštite djeteta, da li djetetu pomaže ili dijete dodatno viktimizira. Mislim da je to vrlo važna tema i da je to vrlo važna problematika o kojoj trebamo govoriti. I zbog toga sam ja odlučila iznijeti svjetska iskustva i iskustva naše poliklinike kojoj sam ja ravnateljica i neka iskustva koja imam u radu sa kolegama iz Srbije, baš u odnosu na seksualno zlostavljanu djecu, što oni proživljavaju nakon što se povjere o svojoj zlostavljanosti. Dobro, hoću samo da vas vratim da malo napravimo uvod u temu kad govorimo o zlostavljanju dece. O kojim vrstama zlostavljanja? Eto, vi ste pomenuli seksualno zlostavljanje, pretpostavljam da je ono negde u vrhu zlostavljanja, ali ajmo da pomenemo i ova ostala. Pa kad govorimo o zlostavljanju, govorimo o fizičkom zlostavljanju, dakle o fizičkom kažnjavanju djece na način koji ili ostavlja povrede na dijete ili dugotrajno traje pa opet ostavlja posljedice po dijete. Govorimo o emocionalnom zlostavljanju, znači kad manipuliramo djetetovim osjećajem krivnje, kad mu šaljemo poruku da je manje vrijedno, da nije vrijedno naše ljubavi i naše pažnje. Govorimo o seksualnom zlostavljanju. Tu je možda potrebno razjasniti što to je seksualno zlostavljanje. Ponekad ljudi misle da je to samo odnos s djetetom. Međutim, moramo znati da je seksualno zlostavljanje svako seksualno i seksualizirano ponašanje odraslih prema djetetu. I također u tu kategoriju spada i zanemarivanje djece. Dakle, može biti fizičko zanemarivanje, može biti edukativno, pedagoško zanemarivanje. I mi volimo misliti da se to kod nas ne događa. Volimo misliti da su naša djeca zaštićena. I vrlo, da se to dešava nekom drugom. Da se to dešava nekom drugom. Tamo u nekoj Americi, u emisijama Oprah Winfrey. Međutim, rađena su istraživanja i zapravo nema razloga da mislimo da je kod nas drukčije nego u drugim zemljama Evrope. Upravo je sad u toku kampanja Vijeća Evrope za zaustavljanje seksualnog zlostavljanja. Zove se One in Five, jedno od pet. Što znači da je jedno od pet djece u Evropi seksualno zlostavljano na neki način. A tu nije isključen i ovaj naš region? Apsolutno se to odnosi na sve zemlje članice Vijeća Evrope. Kad govorimo o fizičkom zlostavljanju, tu isto su brojke zapravo u svim zemljama vrlo slične. To je negdje od 15 do 30%. Emocionalno zlostavljanje je vrlo slično. Tako da zapravo mi imamo jedan veliki broj djece kojima je potrebna zaštita. Čini mi se da se o zlostavljanju dece, o kom god da govorimo, sad otvorenije govori. Da se nekako pokrenulo sa te mrtve tačke, da se više ne zatvaraju oči pred tim problemom, da se govori, eto, i u medijima, da se govori i u porodici, ali
Koliko zapravo, da li je to nasilje u porastu, to zlostavljanje, u porastu generalno, ili zato što se govori pa je možda i u padu? Da, ja mislim da je ovaj drugi razlog. Mi smo o tome progovorili pa se zapravo djeca više javljaju, stručnjaci bolje prepoznaju. Ako više o tome znamo, onda ćemo bolje prepoznati i bolje ćemo reagirati. Nekad se o tome nije smjelo govoriti. Ja cijeli život radim u zdravstvu. Radila sam u dječjoj bolnici 22 godine i nikako mi nije bilo jasno kako to otac koji je silovao dijete, dijete dođe u bolnicu, taj isti otac potpiše i na svoj potpis uzme dijete i vodi ga kući. Nije bilo jasno kako roditelj koji svoje dijete baci o radijator može potpisati pa to dijete opet odvesti kući. Dakle, mi smo krenuli negdje od vrlo sličnih zakona i mijenjali smo te zakone u skladu sa spoznajama o tome kako treba štititi djecu. Dakle, danas je vrlo jasno da stručnjak koji zna za zlostavljanje mora reagirati. U Hrvatskoj postoji zakon koji kaže ako stručnjak u svom radu sazna da je dijete zlostavljano, posumnja da je dijete zlostavljano, ako ne reagira, može biti kažnjen novčanom kaznom do kaznom zatvora od 3 godine. Ali se desilo to? Pa stručnjaci su neki, neki su stručnjaci odgovarali zato što nisu reagirali i nisu zapravo zaštitili dijete. Jer kad vi pogledate čisto logički, ako ja kao stručnjak, kao psiholog, kao ravnateljica poliklinike znam da se djetetu tako nešto događa i ja šutim, ja sam zapravo sudionik. Ja sam sudionik u zločinu. Da, ali ako ste vi znali da je otac bacio dete u radijator i odveo ga kući zato što zakon tako nalaže, gdje je tu vaša odgovornost, kako ćete vi valjda Zato smo mi, ovo što ste vi rekli, promijenilo se puno toga, ljudi pričaju, zakoni su se promijenili i zakoni zapravo sad štite djecu. I ja mislim da više nije pitanje primjene zakona, promjene zakona, jer ja sam danas rekla u svom predavanju, kad mi govorimo sustav je zakazao, što je to sustav? Sustav čine ljudi. Zakažu ljudi to imenom i prezimenom. Da, zakažu. Ti svi ljudi imaju ime i prezime, svi imaju svoju edukaciju, svi imaju svoje odgovornosti. Prema tome, ako ja ne želim znati da postoje zlostavljena djeca, onda ja ne bi smjela biti ta koja radim s djecom i kojoj je zadatak štititi djecu. Vrlo često se događalo puno više prije, ja dugo radim, da stručnjaci ne žele znati, okrenu glavu i u zdravstvu, i u socijali, i u školstvu. Međutim, danas su postali ljudi puno senzibiliziraniji, puno više znamo o tome, zakoni su nam bolji i zaista mislim da u odnosu na druge zemlje Vijeća Europe, ove naše zemlje su dosta visoko po pitanju zaštite djece, ali naravno uvijek mi stručnjaci znamo da može bolje i da može više. Da, kad govorimo o sudstvu, više puta se u toku tribine čulo upravo to da zapravo negdje u sudstvu najveći problem u koordinaciji sistema je, čini mi se nekako da je tu u sudstvu najveći problem. Jel to vaše iskustvo potvrđuje? Ja se ne bih usudila govoriti o vašem sudstvu jer ne poznam situaciju što se tiče pravosuđa u Srbiji, osim nešto malo iz ovih naših suradnji i edukacija koje sam ovdje radila. Ali mogu reći za Hrvatsku da je i za neke druge zemlje Vijeća Europe gdje mi je poznata situacija, da zapravo ti sudski procesi predugo traju. Svugdje postoji zakon da slučajevi u kojima su djeca žrtve su hitni slučajevi i da imaju prioritet. A šta znači hitni? Da, hitni bi U sudstvu bi to trebalo da znači? Čujte, sad u Hrvatskoj sam ja baš pitala koliko traju ovi slučajevi seksualnog zlostavljanja djece u Hrvatskoj. I to bude nekoliko godina? Pa bude, da, bude i po nekoliko godina, što zapravo to onda ništa nije hitno. Da, šta je, naravno, šta je možda je s aspekta pravosuđa gdje ti procesi dugo traju i drugi procesi dugo traju. Možda je to 15 godina pa je hitno. Možda je to njima hitno, ali s aspekta zaštite djeteta i s aspekta mene kao psihoterapeuta koja radim s tim djetetom, sve preko godinu dana i preko par mjeseci nije hitno, jer ako dijete ima 5 godina, 6 godina, a proces traje 3 godine, to dijete zapravo 3 godine u tom nekom procesu gdje ne zna ni što će se događati, bude ispitivano, saslušavano. A ima još jedna važna stvar. Ako dijete dođe kod nas na psihoterapiju jer mu treba pomoć, a sudski proces još uvijek traje, mi ne možemo raditi terapiju na isti način kao kod djeteta kod kojega je gotov sud.
Mi ne možemo dijete koje je seksualno zlostavljano staviti u grupnu terapiju, da ne bi od druge djece čulo njihova iskustva, pa da to ne bi kontaminiralo njegov iskaz na sudu. Znači, ja čekam kao terapeut da bi djetetu mogla adekvatno pomoći da sud odradi svoje. A zapravo šta je važnije? Je li važnije pomoć djetetu ili je važnije da pravda bude zadovoljena? I zato je zaista potrebno i danas se puno puta čulo na ovom skupu suradnja. Suradnja svih institucija. Da. I sad ovo što sam ja rekla, možda sam rekla i iz nekog onog novinarskog viđenja kada eto pratimo te takve stručne skupove gdje se iznosi to, a često smo kao novinari pratili i to kad se pokrene neki slučaj pa gdje zakaže ta koordinacija i opet možda i moj sud nije dobar, ali opet mi se čini da je to sudstvo i da tu negdje zapne kod tužilaštva, ali neka to ostane, pošto nemamo večeras tu stranu. Da, ja zapravo se kažem, ne bi se usudila o tome meritorno govoriti jer mi nije poznata sasvim situacija, ali ja nekako bih okrenula možda priču drugačije. U Hrvatskoj se vrlo često događa da kad se nešto dogodi nekom djetetu, onda su novinski članci tko je kriv. Tko je odgovoran, tko je kriv i stalno se traži krivac naknadno, pa se priča o nekom slučaju, puno se piše. Nakon 2-3 dana taj slučaj padne u zaborav, niko ne govori o prevenciji, nitko ne govori o zaštiti djece do nekog novog slučaja. Onda se opet piše i opet je tko je kriv. Meni se čini da moramo okrenuti priču. Ajmo od okrivljavanja ići prema suradnji. Ajmo razgovarati o tome kako ćemo bolje surađivati. Ja kad sam krenula s Poliklinikom za zaštitu djece Grada Zagreba, koja eto, je primjer dobre prakse u Vijeću Europe, jedan od osnovnih zadataka mi je bio da povežem koliko god ja mogu iz ove pozicije zdravstva sve institucije sustava. I sudstvo, i zdravstvo, i školstvo, i tužilaštvo, i vrtiće. I gdje je bio najveći problem? Pa najveći je problem zapravo što nekako... Koga je ne bih bilo rekla, najteže pokrenuti i uvezati? Da, ne bih rekla da su to, da su suci najveći problem, da je pravosuđe najveći problem. Najveći je problem što su svi zatrpani svojim poslom i ne stignu se onda baviti suradnjom i koordinacijom. Nekako kad bi postojalo jedno tijelo koje bi nas povezivalo, mislim da bi to bilo dobro. Kad bi postojala neka agencija za zaštitu djece koja bi nas povezivala ili tako neko tijelo, mislim da bi to bilo potrebno u svakoj državi. U Islandu postoji, gdje su stvarno dječja prava jako zaštićena, upravo agencija za zaštitu djece koja povezuje sve to i gdje su zakonski riješili da dijete uopće ne ide na sud. Dakle, zakonski je to riješeno, da dijete ne ide na sud, nego se dijete ispituje u posebnim takozvanim dječjim kućama. Dakle, ne samo da se s djetetom razgovara u toj dječjoj kući, nego se tamo dijete pregleda i od strane pedijatra, i dječjeg ginekologa, i policija ga, što zanima policiju, što zanima sud, državnog odvjetnika, odnosno tužioca, i tamo dijete ide u terapiju. Dakle, dijete uopće ne vidi suda. I kad sam ja pitala direktora te agencije kako je to uspio da suci hoće da se to ne događa sve na sudu, rekao je samo zakonskim rješenjem. Znači, ni tamo nije moglo drugačije. Pa, evo, i to je zapravo ono što nama fali. Pa možda je to neki put. Zašto mi ne bismo učili od onih koji su sve to prošli? Mislim da nitko od nas ne treba otkrivati... I da to funkcioniše na pravi način. Na pravi način. Da nitko, u službi djece. Upravo to. Da ne treba otkrivati toplu vodu. I ono što je danas puno puta spomenula doktorica Stevanović je upravo to kako ćemo mi zaštititi djecu na način da i pravda bude zadovoljena, a da dijete ne bude traumatizirano. Kako provoditi forenzički intervju na način kada se to radi za potrebe suda, a kako provoditi intervju, to jest razgovarati s djetetom kada je to za potrebe psihoterapije. A pretpostavljam da i u jednom i u drugom slučaju treba spustiti na neki dečji nivo, da se treba približiti djetetu. Apsolutno se treba približiti djetetu i zato je opet se vratimo na suradnju. Naravno da sudac i tužitelj ne znaju razvojnu psihologiju. Zašto bi znali? Ne znam ni ja pravo. Ali ja sam danas citirala jednog suca, jer sam ga slušala na Vijeću Europe iz Velike Britanije, koji je rekao suci ne moraju biti eksperti u svemu što oni rade, ali moraju znati gdje su eksperti i kako ih naći. I zašto onda sudac ne bi
iskoristio stručnjaka mentalnog zdravlja, psihologa, socijalnog pedagoga, socijalnog radnika koji zna razvojnu psihologiju, koji zna kako funkcionira dijete nakon traume, koji zna odnos pamćenja i traume. Jer trebamo mi znati kako dijete pamti da bismo znali kako ćemo s njim razgovarati. Trebamo znati da dijete već od 4 godine može dati dobre podatke koje su bitne za pravosuđe. Dakle, može se već 4 godine provesti forenzični intervju, ali trebamo znati kako ćemo razgovarati s djetetom s posebnim potrebama. Da. Kako ćemo razgovarati s djetetom koje je hiperaktivno, kako s djetetom koje ima intelektualne smetnje. Zašto bi to sudac znao? Ali ajmo surađivati. Neka sucu u razgovoru s djetetom pomogne stručnjak mentalnog zdravlja. Da. I to se sad pokrenulo u Srbiji. Ja sam radila edukaciju stručnjaka iz porodičnih centara koji sad kreću, koji su već krenuli u suradnju sa tužilaštvima i sa sudovima i zapravo su se ponudili sucima da bi pomogli u provođenju forenzičnog intervjua s djecom. Što je samo jedan korak ka kvalitetnoj zaštiti djece. Apsolutno. Odnosno ka prevenciji. Važan korak, da. Da. Hvala vam. Idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studiju. Besplatno digitalizujte sve televizore u kući bez ikakvog ulaganja uz Copernicus kablovsku televiziju. Novo OTT Copernicus. U najkvalitetnijem digitalnom formatu slike uživajte u sportskim kanalima. Pratite ceo Pink paket, neverovatan filmski program. Slušajte radio stanice iz Srbije i svih zemalja okruženja. Copernicus OTT. Vaša televizija za poneti. Kupi Samsung tablet i dobijaš 3 mjeseca korištenja digitalnog TV paketa besplatno. Višedecenijski kvalitet u novom ambijentu sa proverenim preparatima. Frizersko-kozmetički salon Latinka 13 vam pruža L'Oreal Professional tretmane. Mystic Oil daje kosi božanski miris, sjaj i gibkost. Najsavremeniji tretmani s input presom. Tretmani prokeratinom za tanku vlas kose. Botox tretman za izuzetno oštećenu kosu. Brazilsko ispravljanje kose omogućava lakše finiranje sa efektima koji traju mjesecima. Nadogradnja kose. Najnovija tehnika trajnog make-up i iscrtavanja obrova japanskom metodom. Manikir, pedikir, depilacija, samopotenjivanje tela, airbrush tehnikom. Profesionalna šminka za sve prilike dekorativnom kozmetikom poznatih brendova. Naš je cilj, vaše savršenstvo. Latinka 13. Copernicus kablovski sistem. Sport. Serije. Filmovi. A crtači? Svi crtači. Utla. Mili utla. Baš svi. Baš sve. Od sportskih kanala. I arene. I sport klubovi. Svi domaći. RTS, B92, Prva, Studio B, KCN. Kompletan Pinkov paket. Preko 60 kanala osnovne ponude. Analogno platiš. Digitalno gratis. Samo na vašoj Copernicus kablovskoj mreži. Besplatno digitalizujte sve televizore u kući bez ikakvog ulaganja uz Copernicus kablovsku televiziju. I dalje ste na televiziji Copernicus, pratite Prizmu, govorimo o zaštiti dece, a gost večerašnje Prizme, samo još jednom da podsjetim, profesor dr. Gordana Vuljan-Flander, psiholog sa Poliklinike za zaštitu djece u Zagrebu. I hoću, Gordana, samo da se vratimo pre nego što nastavimo, mnogo je tema
kad govorimo o zaštiti i jasno o zlostavljanju dece. Samo hoću da vas pitam, da ne zaboravim na kraju, koliko deca znaju za svoja prava i koliko se u tom smislu otišlo napred? Pa mislim da koliko funkcionišu oni SOS telefoni, imali toga? Djeca puno bolje znaju za svoja prava. Ja sam prije 18 godina osnovala Hrabri telefon, telefon za zlostavljanu djecu u Zagrebu. Imali smo vrlo malo poziva, da bi danas zaista imali jako puno poziva na dnevnoj bazi. I ono što se meni čini da bi trebalo, da djecu počnemo učiti i pravima i odgovornostima. Nekad malo možda pretjeramo s tim da djecu učimo o njihovim pravima, pa ih onda ne učimo o njihovim odgovornostima, a u nekoj drugoj situaciji previše ih učimo o njihovim odgovornostima, a ne o njihovim pravima. Pa se ode iz krajnosti u krajnosti. Mislim da je tu potrebna jedna ravnoteža, jer ja dugo radim kao psiholog i psihoterapeut, pa nekako mogu pratiti zadnjih 30-35 godina kako to ide. Meni se čini da su danas i roditelji zbunjeni. Jer svi mi njima pričamo o dječjim pravima i govorimo kako treba odgajati djecu, kako treba djecu odgajati bez batina, a onda roditelji zapravo pomiješaju pravo na odgoj bez batina na pravo na odgoj bez granica. Da. I mi smo malo prije spomenuli zanemareno dijete. Po meni je dijete koje ne dobiva granice jednako zanemareno kao i dijete kojemu je sve dozvoljeno. Dijete ima pravo na odgoj s granicama. Da. I naravno na odgoj sa svojim pravima. Tako da ima danas zaista i puno i udruga i u školi djeca uče o svojim pravima i mislim da je to dobro da djeca znaju svoja prava, ali zaista mislim da je dobro da trebaju znati svoje odgovornosti i to treba biti u jednoj ravnoteži. I sad, malo čas smo to pomenuli, na ovoj pauzi u Srbiji još uvijek nije usvojen taj zakon o zabrani batinanja dece. Ne znam kako će se konkretno zvati zakon, ali je suština da roditelji neće smeti da tuku decu. U Hrvatskoj taj zakon već je zaživeo, pretpostavljam. Da, da, u Hrvatskoj taj zakon postoji od 1999. I šta to konkretno znači? Jel se zaista niko ne sme da digne ruku da, na dijete? Da, to znači da je zabranjeno bilo kakvo fizičko kažnjavanje djeteta. Što ne znači da to roditelji ne rade. To roditelji i dalje rade, ali evo nedavno je upravo bila jedna presuda zbog toga što je majka kuhačom istukla dijete. I naravno da to uvijek izaziva neke polemike. Je li djecu treba tući ili ne treba tući? Ja kao stručnjak i kao neko ko radi s djecom 30 i nekoliko godina, zaista mislim da batine djecu ne odgajaju. I nisu iz raja izašle. Nisu, da su vrijedile, u raju bi ostale. Ali evo, stvarno imam puno iskustva u radu s djecom. Batinama djetetu pokažemo, zapravo ga učimo strahu i osveti. Kratkoročno se boji, ali dugoročno se želi osvetiti. I kratkoročno ćemo postići cilj. Dijete možda nešto neće napraviti zbog čega smo ga istukli, ali dugoročno nije nešto što će ga naučiti razlikovati ispravno od pogrešnog. Batinama pokažemo šta je pogrešno, ali ne pokažemo što je ispravno. A djetetu pošaljemo poruku da ne vrijedi. Dobro. Da se molim vas vratimo sada oko ove sekundarne viktimizacije. Ajde malo sad samo da nam kažete nešto. Puno je danas bilo primjera. Govorili ste puno o tome šta deca pišu, ta zlostavljena deca. Kakve vam poruke ostavljaju? To su deca koju vi lečite. To su istraumatizovana deca koja su prošla, uglavnom su to seksualna zlostavljanja. I samo hoću da vas pitam pre nego što krenete sa tim vašim primjerima koji su živi i od kojih vam se kosa podigne sa glave, hoću da vas pitam koji je to uzrast? Jel postoji tu neko istraživanje koja su deca najčešće zlostavljene, u kom uzrastu? Zna se, to postoje svjetske statistike. Recimo, ljudi se obično iznenade kad čuju da od ukupnog broja seksualno zlostavljane djece 1/3 su djeca do 6 godina. Jer da na tom tržištu, recimo dječje pornografije, što je dijete mlađe, to je zapravo vrijednije na tom tržištu, zato što se seksualni zlostavljači uzbuđuju na naivnost i nevinost. Tako da ljudi ponekad misle, zlostavljaju se djeca koji imaju 11, 12, 13 godina. Istina, i oni su zlostavljani, ali zapravo 1/3 su djeca mlađa od 6 godina. Zlostavljači su uglavnom roditelji.
1/3 seksualnih zlostavljača djece su mama, tata, očuh, maćeha. Ostatak do 90% čine bliska rodbina i bliski prijatelji obitelji. Tek 10% su djeci nepoznate osobe. Kad govorimo o fizičkom zlostavljanju, isto su tako najčešće zlostavljana djeca predškolske dobi, jer ne mogu ni pobjeći. Vrlo često nam promakne fizičko zlostavljanje i ja baš nisam čula da se puno govori ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj, radim i u Bosni, i u Crnoj Gori i Sloveniji. Nisam čula da se puno govori o shaken baby sindromu, sindromu tresenog djeteta. Tu nam jako puno zlostavljanja promakne. Jer posljedice mogu biti na intelektualnom planu, na planu sluha, vida. Dakle, vrlo često imamo zlostavljanja i ova fizička zlostavljanja koja nam promaknu. A emocionalno zlostavljanje da i ne govorim koliko nam promakne. Jer ako djetetu stalno šaljemo poruku ti ne vrijediš, bolje bi bilo da te nisam ni rodila. Vidiš kako je Pero bolji od tebe, kako Maja čini svoju majku sretnom, a ti mene ne. Dakle, to su stalne poruke djetetu ti ne vrijediš ili nisi željena ili nisi voljen. Dakle, to je nešto što ostaje neprepoznato i vrlo teško dokazljivo, čak i kad i prijavite prema tužilaštvu. A koliko traju procesi lečenja, oporavka, terapije, oporavka te zlostavljene dece? Sad mislim za one najteže slučajeve za seksualno zlostavljenu decu. Pa barem godinu dana. Barem godinu dana, iako ja recimo znam imati nekoliko godina djecu u tretmanu. Godinu dana mi dolaze intenzivno, ali nakon godinu dana onda ih ima možda dva put mjesečno, pa jednom mjesečno. Iako je bitno da ih pratimo jedan duži period. Recimo ako ja imam dijete od 7-8 godina, godinu dana u tretmanu, kad dođe u pubertet onda se jave neki novi simptomi, neka nova pitanja, neke nove dileme. Recimo, mene su zgodno, imala sam curice u grupnoj terapiji koje su seksualno zlostavljene, i ušle su u ambulantu, prije još sam ja ušla, i vidim ja nešto su se onako gurkale i došaptavale, pitaj ti, pitaj ti. One su mislile da zato što su seksualno zlostavljene neće moći imati djecu. I onda su recimo mene to pitale. Zato je vrlo važno da tu djecu duži period pratimo i da radimo jedan dio psihoedukacije. Znači da ih i učimo što zapravo to znači, kome se to događa. Jer svako dijete misli to se, mora da nešto sa mnom nije u redu jer se to meni dogodilo. Ali kad ih podučimo da se to događa svakom petom djetetu, onda zapravo vide da nisu oni obilježeni. I da nisu krivi. I da nisu, to je jako važno, da nisu krivi, da ne trebaju osjećati sram, ali to nije dovoljno njima reći. Oni moraju to zaista proći kroz tretman, kroz terapiju. Da. I drugi dio važan tretmana je nezlostavljajući roditelj. Ako mi ne radimo sa nezlostavljajućim roditeljem koji može ne vjerovati djetetu, može biti okupiran svojom tugom i mukom što se to njegovom djetetu dogodilo, dakle, mi moramo od nezlostavljajućeg roditelja doći do toga da on bude podržavajući roditelj djetetu. Ali često to nije slučaj, ne samo da nije podrška djetetu, već i taj nezlostavljajući roditelj osuđuje djete. Vrlo često. Ja sam imala u svojoj praksi 1000, 2000 seksualno zlostavljane djece, ma sigurno i 2000 seksualno zlostavljane djece. O kom periodu što govorite? Ovdje, u svojih 30 godina rada, što ovdje, što u Americi, što sam s njima radila. I zapravo vrlo često se događalo, najčešće su to curice, da im mame ne vjeruju, da stanu na stranu zlostavljača. I ta djeca de facto ostanu sama na svijetu. I vrlo često se znalo dogoditi da, s obzirom da majka ne vjeruje, dijete se izdvoji i odvede u dom. I ta djeca u domu onda imaju kontakt s majkom samo onda kad ih nazove ili dođe ih nagovara da povuku iskaz. Da. I danas ste naveli jedan od tih primjera kada je djevojčica povukla iskaz, da. Tužbu, šta već? Iskaz je povukla. Seksualno je zlostavljana od očuha i sve je ispričala na sudu, ja sam to i vještačila. Bila je vrlo vjerodostojna, proces je trajao 2-2,5 godine. Neposredno pred presudu ona je povukla iskaz i sudac je tražio od mene da sad ja procijenim je li ona lagala prvi put ili sad. Ona nije bila spremna o tome pričati, bilo je jako teško, ali je napisala jedno pismo koje sam dijelove danas pročitala na ovom skupu, gdje ona kaže sve ono se dogodilo, ali ja moram povući iskaz jer moja mama je nesretna zbog mene. On je sad prema njoj zločest jer sam ja
to rekla što sam rekla. A sad kad povučem iskaz, on će biti bolji prema mojoj mami, a onda će i moja mama možda mene voljeti. Tako da to povlačenje iskaza je pokušaj djeteta da dobije ljubav svoje majke jer nema tatu. Mama ju odbacila, dakle ona je povukla iskaz da bi udovoljila mami. Da. A jedan primjer, samo vas podsjećam, i još jedan primjer kada ste rekli da djevojčica koju je silovo, čini mi se očuh da ste rekli, da majka u naletu besa prilazi i šamara djevojčicu. Da, imala sam nedavno slučaj. Ona je, majka je zatekla u seksualnom zapravo odnosu očuha i svoju kćer. Ona je šamarala kćer i rekla da se to više nikada nije ponovilo i rekla da to nikome nisi rekla. Ostala je u braku sa očuhom i tražila od nje da se to sve pomete pod tepih. I kako se u tom, eto, u takvom jednom konkretnom slučaju pomaže detetu? Kad je dete zapravo u situaciji da razmišlja, znači da li da izda roditelje ili da pomogne sebi? U tom slučaju je potrebno izdvojiti dijete iz obitelji zato što djetetu ne možete pomoći ako majka uvjerava dijete da je ono krivo, da je ono odgovorno ili da se to nije dogodilo. U tom slučaju je zaista potrebno izdvojiti dijete iz obitelji i raditi s djetetom, ojačavati dijete i tražiti neke druge članovi u obitelji koji bi joj bili podržavajući i raditi s majkom. Raditi s majkom ako se može doći do toga da ona bude podržavajuća djetetu. I zato ova vrsta tretmana koja se radi sa zlostavljanom djecom, to je na traumu usmjeren kognitivno-behavioralni tretman, uvijek uključuje i nezlostavljajućeg roditelja. Međutim, ako je roditelj taj koji je nedostupan promjeni i nedostupan uvidu, onda zapravo treba dijete maknuti od tog roditelja. Imali smo svakakvih situacija zaista teških. Kad govorimo o tom sistemu, o zaštiti djece od sistema, često ste danas svi, i vi, ali i ostali učesnici, često su pominjali to da se dete dodatno traumatizuje kad ga ispituju, ne samo na sudu, već kad ga ispituju i u policiji, i u Centru za socijalni rad, u školi, kad nekoliko puta mora da ponovi jednu istu priču. U jednom trenutku, čini mi se da ste baš vi rekli, da je dete 11 puta ispitivano. Je li to normalno? To apsolutno ne da nije normalno, nego je to dodatno zlostavljanje djeteta. To je institucionalna viktimizacija definitivno. Jer sustav mora imati načina da dijete ne govori toliko puta o tako teškim i bolnim temama. A kako to spriječiti i kako to napraviti, uravnotežiti? Pa u svakom slučaju onaj tko razgovara s djetetom bi trebao biti educiran u forenzici, tako da može pokriti jednim intervjuom, jednim razgovorom s djetetom svu problematiku. Dobro, i sad ste vi recimo psiholog u školi. I slučaj je, vi ste zapravo ta prva rampa, kako se to sad zove? Prva osoba koja se djete povjerilo. Koja treba da sazna i da čuje tu priču. A vi ste jedna od 11 koje to treba da se ispriča. I kako će sad vama i taj vaš iskaz kao stručnjaka, vi ste stručnjak školski, kako će to prihvatiti stručnjaci u policiji, u Centru za socijalni rad, u sudu? Mi kao stručnjaci koji radimo s djecom smo dužni prijaviti, obavijestiti nadležne institucije o opravdanoj sumnji. Dakle, ako nam se dijete povjerilo da se nešto tako događa, ako sam ja na školi, obavještavam Centar za socijalni rad. Centar za socijalni rad može razgovarati s djetetom, ali opet se ne preporuča da ide u detalje. Centar za socijalni rad obavještava dalje. Dakle, kod vas, koliko ja znam, radi to tužilaštvo. I oni su ti koji ne bi trebalo da dijete prođe prije toga razgovor u policiji, razgovor doma, razgovor u centru. Dakle, taj razgovor, forenzični intervju bi trebao biti proveden u tužilaštvu. Kod nas se događa da i policija razgovara s djecom i stvarno su oni educirani, senzibilizirani. Ali se zapravo onda dijete razvlači, što ja kažem, vade mu se jetrica. Iako ga dovede kod nas u polikliniku jer mama nije sigurna li se to dogodilo ili ne. Pa u školi, pa u Centru za socijalni rad, pa u policiji, pa tek onda prilikom istrage. Pa onda opet poslije treba vještačiti ili nadvještačiti. Tako da se zaista, evo, ova mala je razgovarala 11 puta jer je navela kako je razgovarala i u zdravstvenim ustanovama, i u policiji, i u školi, i na centru. I na kraju dok je došla do suda 10. put, pa naravno da njezin iskaz... I napisala je šta?
Pisala je, grozno mi je što toliko puta o tome moram govoriti, kao da sam ja nešto loše napravila, a ne on. Jer zapravo onda sustav i ti ljudi u sustavu šalju djeci poruku da su oni, da nešto s njima neštima. Jer 11 puta se njih ispituje, da se njima ne vjeruje, da su oni krivi, da su oni odgovorni. I jedna od najvećih frustracija meni kao dječjem psihologu i mojim kolegama koji radimo u poliklinici je kad vidimo da se to zaista sve događalo, kad vidimo koje su posljedice teške i grozne i dugoročne po dijete, a počinitelj ne bude kažnjen. Jer onda zapravo je to antiterapijska terapija. Mi djetetu šaljemo poruku, nisi ti kriva, nisi ti odgovorna, a sustav kaže nije ni počinitelj odgovoran. Šta će na dijete misliti? Opet ja sam odgovorna, ja sam kriva. Da. Nažalost, posljedice seksualnog zlostavljanja i zapravo svih zlostavljanja nisu nešto što će proći s odrastanjem. Nego s odrastanjem one postaju čak i teže. I pošto smo nekako već na samom kraju emisije, šta treba uraditi? Dakle, sve vrijeme smo govorili i o toj koordinaciji koja je jako važna, koordinaciji sistema, ali smo govorili i koliko je bitno raditi preventivno. Absolutno. E sad, šta je to što je vaša poruka svim i vašim kolegama, stručnim radnicima, ali i deci i roditeljima? Pa mislim da bi vrlo važno bilo za stručnjake da imaju što veća znanja. A da bi imali znanja, moraju postati obvezni kolegiji. Obavezan kolegij na pravu, na socijalnom radu, na psihologiji, gdje će se stručnjaci osnažiti znanjima. A znanja nam mijenjaju onda i stavove i daju nam vještine. Roditelji ne bi trebali okretati glavu kad se govori o ovoj temi i meni je sjajno da ste vi posvetili ovoj temi ovoliko vremena. Jer roditelji kažu nekad, bio meni je to teško slušati, ne želim uopće znati da se to događa. Vrlo je važno da znaju da se to događa kako bi i djecu podučili kako reagirati i kako reći ne, kako ne dozvoliti nikome da im dira intimne dijelove tijela. I molim vas, ako pronađete, imali ste jednu fotografiju, jedan crtež koji govori pokazati, da, da. Kako prepoznati crteže zlostavljene da, djece. Pa recimo odgajatelji u vrtiću da isto tako obrate pažnju ako se dijete seksualizirano ponaša ili crta crteže sa seksualiziranim detaljima. To naravno samo po sebi ne mora značiti da je dijete seksualno zlostavljano, ali ipak obratiti pažnju da nakon toga se nekako ispita diskretno na način kako to odgajatelji u vrtiću dobro znaju, ipak situacija u kući i vidjeti da se možda ne događa nešto u toj obitelji. Ipak nije normalno da djeca crtaju takve crteže. Pa u principu mi svi koji imamo djecu znamo da dijete sa 5-6 godina crta haljinice, cvjetiće, hlače, kućice, a baš ne spolne organe. Dakle, sam po sebi taj crtež nije dovoljan za dijagnozu, ali da se malo nam upali lampica, svakako da. Ili ako dijete spominje neke čudne igre sa tatom, sa dedom, ili ako dijete spominje neke obiteljske tajne o kojima ne smije nikome govoriti, ili ako se dijete počinje naglo povlačiti u sebe, ili ako je seksualizirano. Jer ta djeca koja su seksualno zlostavljana su prerano pobuđena. Ja sam nedavno imala jednu curicu koja ima 6 godina, koja je rekla svojoj udomiteljici, meni fali seks. Meni fali seks, je li tebi fali seks? Jer je dijete od 3. godine seksualno zlostavljano u svojoj obitelji, izdvojeno iz obitelji, u udomiteljsku obitelj, seksualno zlostavljano od udomitelja. I naravno da je to dijete prerano pobuđeno i da je konfuzija u njezinoj glavici. I a zato da ne govorimo o emocijama i o psihičkom stanju tog djeteta. Da. Ja mogu pokazati recimo jedan spontani crtež ako ga sad nađem koji možda može zgroziti vaše gledatelje, ali dijete od 5,5 godina kad sam dala da slobodan crtež nacrta bez upute što, nacrtaj mi nešto, nacrtalo je muški spolni organ. Vrlo vjerno sa 5,5 godina jer je seksualno zlostavljano od djeda. Tako da ako primijete roditelji, ako primijete odgajatelji u vrtiću nekakve ovakve simptome, dobro je da malo promisle da se možda može nešto takvoga u obitelji događati. Da. I sve su to dobre poruke, ali uz zakon koji treba primjenjivati, da. Ne samo usvajati. Da, zakon koji treba onda primjenjivati. I onda možemo očekivati i manji broj zlostavljane djece. Da, ja sam danas pokazala na jednom slajdu kako je to bilo u Americi. Oni su počeli s ovom problematikom baviti 1970. 80. prošlog stoljeća
dok mi nismo ni sumnjali da se to kod nas događa. I počeli su ulagati u edukacije, u resurse, u samozaštitu djece, u ljude. I nakon 1990-ih broj seksualno zlostavljane djece kod njih počeo padati. Zato što su uložili. Uložili su u sve ovo što smo mi rekli i naravno mijenjali su i primjenjivali su zakon. I samo još jedno pitanje za kraj. Kako roditelj i u kom uzrastu bi trebalo sa djecom da govori na tu temu da bi ih zaštitio, ali i kako im to približiti? Pa zapravo jednako kao i druge stvari. Kad dijete počne pitati o tome kako se rodilo, kad počne pitati neke stvari o spolnim organima, onda djeci iskreno odgovoriti rječnikom primjerenim djetetu, ali već sa 3-4 godine. Vrlo jasno djetetu možemo reći ovo su intimni dijelovi tijela, oni koji se pokrivaju bade kostimom. Te dijelove tijela ne smiješ nikome pokazivati, ne smiješ dati nikome da ti dira i ne smiješ ti tražiti da gledaš ili diraš ničije intimne dijelove tijela. Dijete već od 3-4-5 godina to može shvatiti. Ima na stranicama Hrabrog telefona www.hrabritelefon.hr ima jedna zgodna brošura koja se zove Seksualni razvoj djeteta, gdje smo baš nacrtali ovo su intimni dijelovi tijela i što djetetu treba reći. Pa ako vaši gledatelji zanima, mogu to skinuti sa stranica Hrabrog telefona, ali u principu roditelji sami najbolje znaju kad dijete nešto pita da onda i odgovore i ne trebaju se bojati da će informacija djecu sprestrašiti. Informacija i edukacija uvijek štite. Dakle, na djeci primjerenim jezikom, njihovoj razvojnoj dobi, objasniti, to su pravila seksualnog ponašanja i to moramo djecu naučiti. Nikad dozvoliti da ti netko dira tvoje intimne dijelove tijela, niti da ti gleda, niti ti tuđe intimne dijelove tijela. To djeca vrlo brzo usvoje. I shvate suštinu. Apsolutno. Gordana, hvala vam puno što ste odvojili vrijeme za televiziju Kopernikus. Hvala vam što ste iskreno govorili. Nadam se da je ovo stiglo tamo gdje je upućeno. Hvala vama na interesu za ovu važnu temu. Hvala i vama što nas pratite. Ostanite dalje uz televiziju Kopernikus. Prijatno.